Međunarodno znanstveno-umjetnički simpozij bit će održan od 9. do 11. travnja i to na velikoj sceni Akademije dramskih umjetnosti. A o toj temi pričam sa mojom gošćom, a to je Sibila Petlevski. Dobro jutro i dobro mi došli. Dobro jutro vama. O kakvom je zapravo simpoziju riječ? O čemu se radi na ovom simpoziju? Pa jako je inovativan i okvir i sama tema. Znači, riječ je o simpoziju koji je kruna višegodišnjeg projekta kojeg sam radila kao voditeljica toga projekta pri Zakladi za znanost. Znači, Zaklada za znanost ga je poduprla i nije ga bilo lako voditi zbog toga što je istraživao, pa ja bih rekla, nešto što je i u svjetskim uvjetima dosta rijetko, dosta teško i dosta podfinancirano. A to je istraživanje umjetnosti i načina na koji bi umjetnost mogla doprinijeti znanosti. Tako se i zove projekt. A ova konferencija je međunarodna konferencija koja je pozvala u Zagreb čitav niz mladih znanstvenika, mladih umjetnika, iskusnih istraživača koji se svi od reda bave praksom istraživanja umjetnosti i doprinosima umjetnosti za drugačije razumijevanje svijeta u kojemu živimo. Inovativne metodologije umjetnosti i znanosti. To je tema, to je naslov. Kako to zapravo umjetnost i znanost idu ruku pod ruku? Pa ne idu ruku pod ruku. Umjetnost i znanost su na izgled na suprotnim stranama istraživačkih strasti. Ali i jedna i druga strast jest inovativna, kreativna. Kreativnost je u podlozi jednoga i drugoga. Dakle, način na koji ćemo bolje razumjeti ovo globalno društvo u kojem se danas nalazimo, mislim da tu umjetnost ima puno za reći. A vjerojatno ste vidjeli da sve više, čak i u popularnoj znanosti, se stavlja naglasak na odnos između istraživanja praksi tijela, odnosno, što bi se reklo, mudrosti našeg tijela, nasljeđenih, ne samo nasljeđenih praksi tijela, nego i praksi tijela koje je kulturološki krug unio u nas. I ja bih rekla da taj veliki spektar tema kojima se mi bavimo na ovoj konferenciji je nešto što dokazuje da je to top tema današnjice. Zbog toga što imamo i kognitivno-znanstveni pristup, imamo pristupe koji se bave novim medijima, tehnologijama, novim neuroznanošću, neuroestetikom, načinima na koji se može plesati ontologiju, znači spojnica filozofije i koreografije, nanoskulpture. To je zapravo sve teme koje će biti teme predavanja na ovoj konferenciji. Možda možemo istaknuti predavače i neke posebnosti ovih predavanja. Svakako. Zašto bi možemo istaknuti i predavače, ali možemo istaknuti format. Format je inovativan također zbog toga što imamo izvedbena predavanja. Baš evo Mary Hay, koja dolazi iz Britanije, ona će izvoditi svoju koreografiju ontologije. Zatim imamo predavanja koja su kolaborativna, način na koji se može kolaborativno misliti, pa predavanja koja proizlaze iz istraživanja vlastite prakse u izvedbenim umjetnostima, kao kod pozvanoga izlagača koji je ujedno i uvaženi profesor u Britaniji, Ben Spatz, autor brojnih knjiga. Nažalost, te knjige još nisu prevedene kod nas. Ja se nadam da će to biti popravljeno. On je pozvani izlagač koji inače je dugogodišnji praktičar umjetnosti, redatelj, izvođač iz New Yorka. Međutim, evo, pronašao je svoju nastavnu karijeru u Britaniji unatoč Brexitu i baš to je moglo priprijetiti da profesor Spatz možda i ne dođe. Njega bih svakako istaknula. Na otvaranju je Robert Manchin. On je možda i poznat u ovim krugovima zbog toga što je bio direktor Galupa za Europu. Znate što je to Galup? To su velika sociometrijska istraživanja preko te udruge. A isto tako on je i profesor na sveučilištu. A zanimljivo je za njegovu biografiju da je profesionalni glazbenik,
Mađar, znači on je bio, on je nastupao kao glazbenik, bio je član filharmonije, a osim toga je stručnjak za, znači završio je još i društvene znanosti i vodio je čak i nekoliko instituta koji se bave društvenim istraživanjima, odnosno spojnicom te neke umjetničke kreativnosti i načina na koji bi se kreativnost iz umjetnosti mogla primijeniti na inovativnost u svijetu oko nas. O čemu će biti vaše predavanje? Vi ćete isto tako imati predavanje? Da. Što ćete vi... Pa ja se već jako dugo bavim, već jako dugo zapravo sam već nekoliko godina posvetila filozofiji izvedbe i izvedbi filozofije. Tako da bih govorila o improvizaciji u filozofskom mišljenju i improvizaciji u socijalnim i društvenim praksama. Da ne zaboravim još spomenuti neke od pozvanih izlagača, a koji su iz naše sredine. Dakle, profesor, redoviti profesor medicinskog fakulteta Goran Šimić, koji je ujedno i direktor centra za odsjeka za neuroznanost pri Centru za istraživanje mozga kod nas. On će govoriti o kreativnosti kod djece, autistične djece, na što bi posebno pozvala gledatelje da dođu odslušati to predavanje, odnosno o nekim neuroznanstvenim podlogama kreativnosti. Isto tako iz Ljubljane, na primjer, dolazi suradnica mojega znanstvenog tima, Olga Markić, koja je filozofkinja, ali se već dugo godina bavi kognitivnom znanošću i voditeljica je Centra za kognitivnu znanost koji je ne samo u Ljubljani, nego je, mislim, i u Beču i u čitavom nizu drugih evropskih gradova. Osim toga, dolazi nekoliko istraživača koji su silno zanimljivi. Naprimjer, jedna od njih, već sam to spomenula, Elizabeth Shores, ona se bavi istraživanjem atmosfere. Ona ima svoj meteorološki balon i ta istraživanja primjenjuje u svojim izvedbeno-tehnološkim istraživanjima koje je širom svijeta već prikazala. A kao što sam spomenula, ona se bavi izradom nanoskulptura, dakle sprejanjem nanoskulptura. Osim toga, spomenula bih dva izuzetno zanimljiva istraživača. Jedan nam dolazi iz Kopenhagena. Zapravo obojca se zovu Davidi i jedan dolazi iz Kopenhagena, drugi dolazi iz Amerike i obojca će se baviti retorikom novih medija. Jedan od njih će više pozornosti posvetiti još nečemu što je kod nas malo poznato, a to je neuroart, dakle neuroznanost, istraživanje odnosa neuroznanosti prema mogućnostima istraživanja u praksi. Kome zapravo konferencija namijenjena? Je li samo struci ili mogu doći i građani? Pa naravno da nije namijenjena samo struci, već samom svojom koncepcijom je otvorena. Otvorena je višestruko zbog toga što sam kao direktorica te konferencije željela poremetiti tu tradicionalnu strukturu u kojoj se zna da na konferencijama nastupaju samo profesori, doktori znanosti. Tu sam inzistirala na tome da se pozovu doktorandi, postdoktorandi. Čak bih istaknula da imamo izuzetno inovativnog mišljenja i na samoj našoj akademiji gdje imaju što reći i studenti EMEA, tako da dvije studentice završnih godina će govoriti o temama koje bi sigurno zanimale i druge mlade ljude koji će doći poslušati kako se to može na Akademiji dramske umjetnosti koja je podržala ovu konferenciju i na čijoj velikoj sceni se ova konferencija događa. Dakle, kako se tu može inovativno misliti? Što je to nova dramaturgija? To su sve neka pitanja koja vam se čine da su egzotična, da možda ne dotiču većinu ljudi, ali primijetila sam da kad spomenem teme
znači tu široku paletu tema na ovoj konferenciji o metodologijama istraživanja koje su kreativne i inovativne, da većina ljudi pozitivno reagira i da pitaju nekako sa strahom, pa je li mi možemo doći, da li se plaća ulaznica? Ne, ne plaća se ulaznica. Slobodno je, samo morate pronaći Akademiju dramske umjetnosti. To je ona zgrada od crvene cigle i popeti se na prvi kat gdje imamo veliku scenu, dakle pravo kazalište. Sjajno. I još za kraj, još jednom ajmo spomenuti onda od kad do kad je ova konferencija, koja znači nije namijenjena samo struci, već i široj javnosti. Namijenjena je široj javnosti i jako je intenzivna. Dakle, 9., 10. i 11. već sutra počinjemo u 10 sati sa otvaranjem. A zaboravila sam još reći i profesor Sklan iz Amerike, koji je vodeći stručnjak za Alzheimerovu bolest, dolazi. Postavljam, sva predavanja će biti na engleskom. Na engleskom, ali vi znate da većina ljudi danas može slijediti engleski. A zašto na engleskom? Zbog toga što je to lingva franca današnje znanosti, a i zato što nisu baš istraživanja u znanosti dobro poduprta, pa nemamo novca za simultano prevođenje. Dakle, ne plaća se ulaznica, slobodno mogu svi doći, dobro su došli i posebno su dobro došli na diskusijama koje su otvorene i za one koji će nam biti gosti. Hvala vam puno na vašem gostovanju i želim vam lijepu konferenciju. Hvala vama.